Jeste li vi u sukobu interesa ako imate 10% vlasništva tvrtke koja radi na državnom zemljištu, a sad ste ministar državne imovine? Nisam u sukobu interesa. Ja sam tu temu već načelno analizirao sa mojim odvjetnicima i u skladu sa zakonom o sprječavanju sukoba interesa u roku 30 dana pokrenut ću sve i napraviti sve postupke kako bih uskladio sve sa zakonom o sprječavanju sukoba interesa. Točnije, prenijet ću upravljačka prava i isto tako, ukoliko bude potrebno, pri bilo kojoj odluci ću se izuzeti. Jeste li vi, je li ste nastavili dvije godine u procesu izostavili svog vlasništva? Zašto taj proces koliko traje? Ja sam postupak izlaska iz vlasničke strukture pokrenuo početkom 2020. godine, znači prije više od dvije godine. To je postupak koji traje toliko ne mojom krivicom, on se vodi pri Trgovačkom sudu u Zagrebu i ja ne mogu utjecati na rokove. Od ministarstva, ali prije svega obnova. Duboko me motivira činjenica da rezultati koji se od mene očekuju za mnoge naše sugrađane znače doslovce krov nad glavom i zato sve otegotne okolnosti, poput ovih o kojima vi govorite, su sporedne stvari. Dobro, uskoro ministarstvo, točnije vi trebate donijeti odluku, hoćete li produžiti rok da se tvrtka u kojoj ste suvlasnik, koji se sad treba sredati na upravnim odvjetnicima, da se produži rok da skupe dokumentaciju kako bi mogli žaliti. Kako ćete se vi postaviti? Koji ćete dati neki naputak ljudima? Ja ću se postaviti u skladu sa zakonom o sprječavanju sukoba interesa. Da nećete sudjelovati u tom slučaju? Tako. Ukoliko je to u skladu sa zakonom, neću sudjelovati. To će znači državni tajnici raditi. Rekao sam, ukoliko je u skladu sa zakonom, onda neću sudjelovati. Radili ste u nizu tvrtki, smatrate li se vi uspješnim poduzetnikom? Apsolutno se smatram uspješnim poduzetnikom. Sve što sam radio, radio sam na tržištu, na zakonitim osnovama, na sve sam platio porez i izrazito sam ponosan na sve što sam radio i rezultatima. Oporba kaže da nije napravili ni jedan uspjeh i da zapravo ni jedna firma koju ste vodili ili projekt koji ste vodili, da su svi zapravo propali. Kako to komentirate? To naprosto nije točno. Poduzeća u kojima sam radio i ja osobno realizirali smo brojne uspješne projekte. Razumijem da se referirate prije svega, odnosno da se oporba prije svega referira na dva najveća investicijska turistička projekta na kojima sam radio, no jednostavno radi se o tome da bi se trebali zapitati koliko je u Republici Hrvatskoj takvih projekata uopće realizirano, da li je iti jedan realiziran i koliko inače traje razvoj tih projekata. Ja mislim osobno da upravo moja iskustva će biti iznimno korisna za unapređenje realizacije sličnih projekata u budućnosti. Sa druge strane, što sam danas i pojasnio vrlo, vrlo konkretno i ako ste pratili, vjerujem da ćete se složiti sa mnom, oporba je tu bila vrlo, vrlo paušalna, površna i sa pogrešnim informacijama. Što se tiče rezultata poslovanja tvrtki koje sam vodio, treba sagledati u kojem trenutku sam se ja priključio, kako je bilo poslovanje u trenutku kad sam se ja priključio, a kako je bilo kada sam ja odlazio. Mislim da je to jako važno da sagledati. Koja je vaša